Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti kako ćete prepoznati da imate problema sa artrotskim promjenama u vašoj vratnoj kralježnici. Problemi sa kralježnicom, vi svi koji me redovito pratite, znate da su jedan od mojih osobnih specijalnosti zadnjih 23 godine. Svake godine tisuće pacijenata liječim upravo od bolesti kralježnice. Jedan od onih najinteresantnijih situacija što se u zadnje vrijeme, u zadnjih 20 do 30 godina značajno povećalo, to će biti artrotske promjene vaše kralježnice. I vi kada vas netko pita o artrozama, artritisima ili kako god se već zovu ove upale zglobova, vama će u najvećem broju slučajeva pasti na pamet, problemi sa koljenima, sa kukovima, sa ručnim zglobovima i sl. Međutim, ne znam da li ste razmišljali, veliki broj artrotskih promjena se vama itekako može dogoditi u vašoj kralježnici. Jer svaki od kralježaka s jednim na drugim je spojen sa zglobovima. I ono što se događa kod artrotskih promjena, u najvećem broju slučajeva ove simptomi se manifestiraju do dugi niz godina. I ono što je još jako bitno za reći, osobe koji ste mi stariji iznad 40, 50, 60 godine, ali ja nažalost u svojoj ordinaciji svaki dan vidim osobe koji imaju i 30, da ne kažem i 20 godina, što je stravično uopće za razmišljanje, imaju već artrotske promjene. Sitni mali zglobovi u kralježnici sa vremenom postanu problematični. Oni se ukoče, oni se istroše, imate mi problema sa hrskavicom, a posljedica svega toga imat ćete mi problema sa zglobom. I ono što se zapravo možemo očekivati kao ostatak tijela, i diskovi i zglobovi u vratu degeneriraju upravo radi raznih problema, i ono što se događa sa vremenom, događa se određene vrste tegoba koje se značajno mogu itekako primijetiti. Jer što zapravo utječe na prekomjerno oštećenje vaše kralježnice, bit će prije svega ovaj moderan način života. Jedete mi jako lošu hranu svaki božji dan, svakodnevno mi prekomjerno sjedite, ništa ne vježbate, pod enormnom ste količinom stresa, jako loše spavate, generalno jako loše ophođenje. Veliki dio dana, što je danas najveći zapravo problem, ljudi provode sjedeći. To je ono što je jedan od najvećih problema današnjeg modernog života, jer sva istraživanja navode da praktično prosječno osoba u razvijenom svijetu provede 15 sati dnevno sjedeći. I šta mi možemo očekivati? Da naša vratna kralježnica puno prije dolazi pod problem. I što ćete prvo očekivati u ranim fazama bolesti? Biti će vam bol i ukočenost. To su dva karakteristična simptoma. Bolovi i ukočenosti u vašega vrata, što se u najvećem broju slučajeva budu u blažim situacijama blagih intenziteta, međutim kako vi to ignorirate, kako ništa ne poduzimate u smislu liječenja. I naravno na kraju ću vam emisije reći, to mi je jako bitno napomenuti, kako se zapravo liječi ova bolest i oboljenje na pravilan način. Dakle, bolovi i ukočenost koje kreće od blage, srednje do na kraju krajeva izuzetno teške problematike. I najvećem broju slučajeva artrotske promjene neće vam se dogoditi u tjedan, dva, mjesec, dva, nego će vam se dogoditi kroz godinu, 2, 3, 4. I rekao sam vam, zato je ključno prepoznati ove simptome u ranim fazama, da se oni puno jednostavnije rješavaju. Bol i ukočenost su na prvom i drugom mjestu. Na trećem mjestu možete mi apsolutno očekivati glavobolje, i prilikom pokretanja vrata možete čuti glasne zvukove krckanja i pucanja koje se zajednički idu sa samom boli. Dakle, to možete očekivati jako dobro. Imate mi one situacije kada vi meni mičete kralježnicu, zapravo vrat lijevo desno, vježbate, vi ponekad osjetite onaj dio puckanja, krckanja u vašem vratu. I to u najvećem broju slučajeva nije problem, jer nam ne stvara bolove. Međutim, vi ukoliko mičete vašu kralježnicu, ako se recimo razgibate ili prilikom nekakve aktivnosti, i vas ovaj dio osjećaja krckanja, grebanja ili sličnih senzacija, kasnije povezuje se sa bolovima, ukočenošću, može itekako biti znak artrotskih promjena. Možete očekivati glavobolje, možete očekivati probleme čak sa vidom, problemi sa povraćanjem i omaglicama, što je jako interesantno reći. U onim prilično opasnim situacijama bolesti možemo značajno čak djelovati na centar za ravnotežu, i osobe koje imaju problema sa vratnom kralježnicom puno puta imaju čak one vrtoglavice, omaglice i sl. I ono što se događa kasnije, možete apsolutno očekivati trnjenje i žarenje koje putuje prema vašim rukama, što je jako bitno za napomenuti. Jer puno puta u mojim video zapisima sam rekao, imate mi samo recimo artrotske promjene u vašoj vratnoj kralježnici, međutim puno puta te artrotske promjene pritisnu korijene živaca koji vama izlazi iz vrata i oni odavde putuju prema rukama. I to ono što će se dogoditi, vi kada imate problema sa vratom, imate upaljene živce koje su posljedica artrotskih promjena, možete očekivati žarenje,
trnjenje, peckanje i ostale senzacije koje putuju prema ramenima, nadlaktici, podlaktici i u najzadnjim fazama bolesti osjećate sve te senzacije u prstima šake. To su najzadnje faze bolesti. Možete očekivati ove simptome, možete očekivati slabost u vašim rukama, to ćete mi jako lako primijetiti kada vi u onim naprednim fazama bolesti više ne možete okretiti ključ u bravi, recimo pijete mišalicu kave ili čaja, ne možete držati one osnovne pokrete sa prstima, vama je to jako teško obavljati jer imate mi artrotske promjene u vašoj kralježnici. Ajde, molim vas, itekako mi vodite računa, ovo su sve upozoravajući simptomi. Što mi je bitno za reći, sljedeći tjedan ću vam u jednoj novoj emisiji reći koji su najčešći oblici bolesti artrotskih promjena u vašem vratu, to će biti sljedeći tjedan, a kako ćete vi liječiti vaše artrotske promjene u vratu na najprirodniji mogući način i što vama svima želim reći. Vi se morate dati u ruke zdravstvenim stručnjacima koji vama će na prirodan, siguran način liječiti vaše bolesti. Još ako nađete stručnjaka koji ima desetljeća godina iskustva, na najboljoj ste poziciji da ta situacija bude u redu. Ne smijete mi ignorirati simptome, to vam je nešto najgore i ne smijete mi značajno kontinuirano piti lijekove. Velike količina lijekova na duge staze vama još značajno pogoršavaju situaciju. Na prvom mjestu metode fizikalne terapije i rehabilitacije, što modernije tim bolje, koje se nazivaju ultrazvuk, laser, elektroterapija, magnetoterapija najnovijih generacija mogu pomoći liječiti vašu bolest. Međutim, to vama nikako neće biti dovoljno jer, rekao sam puno puta, vaša suština bolesti će biti puno toga, od prehrane, načina života, stresa, nespavanja, ko zna koje druge bolesti i oboljenja, ali ne znam, čak i lijekovi, vama uzrokuju artrotske promjene. Zato ta vaš medicinski stručnjak mora vama kompletno promijeniti način života, mora znati detektirati koji su drugi problemi u vašem tijelu da bi se mi kasnije adekvatno liječili sa svime ovime. Zdrav način života, zdrava prehrana, dodaci prehrani, vježbanje i puno toga na prirodnim načinima i možete značajno poboljšati situaciju i trajno izliječiti vaše bolesti. Ali kažem, to morate napraviti na pravilan i siguran način. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu i kao i uvijek postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja ću se svaki dan naravno potruditi vama dati nove zdravstvene informacije. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Svi što možete očekivati u mome liječenju da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno i liječenje bez ikakvih nuspojava. U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašemu životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdravi i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske.
I sve što trebate, naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju. Ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.